Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku kanala RI u kojem večeras donosimo. KBC Rijeka za onkološke pacijente uredio prostorije kao dnevni boravak. Jedna najvažnija karika u tom lancu biti bile naše drage žene iz udruge Srce za nju i Nada, koje su u svoje slobodno vrijeme volontirale da bi ovaj prostor bio kakav je sada. Rak vrata maternice jedan je od najpreventabilnijih oblika karcinoma. S ciljem podizanja svijesti o načinu njegove prevencije održava se Dan mimoza. U subotu u vremenu od 9 do 13 sati po gradovima i općinama naše županije održat će se 16. Dan mimoza. Ključ grada Kastva ove godine preuzeo pusni odbor Jurčići. Provadimo zadržat kunu i provadimo zadržat se neki običaji ča su pre bili, a ča nam sad ova Evropa nekako ova neće. Pači. Danilo Veiga novi je igrač Rijeke. I wish I can help the team and help me too. Vrijeme sutra umjereno do pretežno oblačno, povremeno s oborinama. U Gorju će padati snijega, uz postupni pad temperature zraka snijega će biti u nizinama te uz obalu. Nakon dva noviteta riječke onkologije, primanja kemoterapije kod kuće te uvođenja koordinatora koji naručuje onkološke bolesnike na sve potrebne dijagnostičke pretrage, onkološki pacijenti na klinici za radioterapiju i onkologiju od danas će imati mnogo ugodnije uvjete za boravak tijekom liječenja. Otvoren je novouređeni dnevni boravak. U posljednja 4 mjeseca najveći fokus klinike za radioterapiju i onkologiju bio je na promjenama procesa rada, kako bi se poboljšala kvaliteta skrbi pacijenata. U tu svrhu napravljeno je više projekata, a danas je predstavljen onaj najnoviji, novouređeni prostor za dnevni boravak onkoloških bolesnika. U kontaktu s našim bolesnicima, ali i sa udrugama bolesnika, dolazimo do informacija što je njima potrebno i što bi bilo korisno kako bi oni lakše prošli kroz sve one periode od postavljanja dijagnoze pa do konačnog liječenja i uvijek nadamo se izlječenja. A kako bi put do izlječenja pacijentima bio što ugodniji, njima i njihovoj pratnji omogućen je novi, kvalitetniji prostor. Jedna najvažnija karika u tom lancu biti bile naše drage žene iz udruge Srce za nju i Nada, koje su u svoje slobodno vrijeme volontirale da bi ovaj prostor bio kakav je sada, gdje su nesle toplinu i u biti one su ovaj prostor napravile dio klinike koje će za naše pacijente liječiti dušu i srce. Na uređenje prostora utrošeno je oko 100.000 kuna, a korisnicima su na raspolaganju osim televizije, društvenih igara, te knjiga i higijenske potrepštine. No, ovo je samo korak u poboljšanju standarda liječenja. Nadalje, jedan možda od najvećih noviteta, mislim da smo i prvi u Hrvatskoj, zapravo uvođenje koordinatora za onkološke bolesnike. Dakle, naši onkološki bolesnici se više ne idu sami naručivati na dijagnostičke pretrage, nego to zapravo radi administratorica naše klinike. Uveli smo kemoterapiju kod kuće za određenu populaciju bolesnika, odnosno liječenje putem elastomerske pumpe. Kroz dnevnu bolnicu u jednom danu prođe između 100 i 120 onkoloških bolesnika. Pacijent dolazi u svoj termin i nema čekanja. Također smo tako omogućili da se i hitni slučajevi mogu da će primiti i mimo tih redovnih pregleda, jer imamo dakle odgovarajući prostor. Pacijenti svaki tjedan imaju priliku komunicirati sa specijalistima i dobiti sve potrebne informacije i psihološko-fizičku skrb, a trenutno je u povojima i ambulanta za nutricionizam. Rak vrata maternice jedan je od najpreventabilnijih oblika karcinoma. Kako bi se podigla svijest o načinu prevencije i ove se godine održava Dan mimoza. 16. izdanje održat će se tako u subotu diljem Primorsko-goranske županije. Na određenim punktovima dijelit će se edukativni materijali i savjeti liječnika. U Hrvatskoj godišnje od raka vrata maternice oboli gotovo 300 žena. Godišnje u Hrvatskoj oboljevalo je do nedavno preko 300, a sad smo ipak zadnji broj koji smo dobili od registra za rak je ispod 200, negdje oko 280 žena. Međutim, nije važan taj broj, koliko je važno ono što treba naglasiti. To je 260 žena previše, jer rak vrata maternice je definitivno bolest
koju možemo spriječiti, možemo vidjeti prije nego što nastane. Prevencija su redoviti pregledi, odnosno papa test. Žene bi ga trebale obaviti svake 3 godine, ali to često nije slučaj. Ako 1/3 žena ne ode u tijeku svog života nikada ili ode samo onda kada rodi, jer praktički mora, 2/3 žena ode onda kad se sjeti, a to je obično na 10-15 godina, a samo 1/3 radno aktivnih žena, odnosno populacije koja je najugroženija, ide redovito na pregled. Onda je to da ode svake 3 godine je savršeno. Rak je u 99,7% slučajeva uzrokovan infekcijom HPV-a. Zato je jedan od načina zaštite i cijepljanje protiv HPV-a. U našoj državi on se provodi od 2015. godine i država je osigurala sredstva za cijepljenje djece počevši u 8. razredu osnovne škole i dječaci, dakle i djevojčice, i sve do 25. godine. S ciljem podizanja svjesnosti o važnosti prevencije ove bolesti i ove će se godine održati Dan mimoza. Prigodni programi održati će se u subotu 21. siječnja. U subotu u vremenu od 9 do 13 sati po gradovima i općinama naše županije održat će se 16. dan mimoza, dan posvećen prevenciji raka vrata maternice. Na štandovima držat će se javne tribine, javni štandovi gdje će biti prospekti, brošure. Uz edukativne materijale dijelit će se i savjeti za brigu o zdravlju, te prodaju mimoza skupljati prilozi za daljnji rad lige. Savjet mladih grada Rijeke kontinuirano radi na povećanju kvalitete života mladih. Kako bi im se još više približili te postigli prepoznatljivost, odlučili su se za novi logotip koji je proizašao iz suradnje s Akademijom primijenjenih umjetnosti u Rijeci. Riječki savjet mladih dobio je novi vizualni identitet koji je proizašao iz suradnje s Akademijom primijenjenih umjetnosti u Rijeci. Po upućenom pozivu pristiglo je 10 idejnih rješenja koje je pregledalo i ocijenilo 7-člano povjerenstvo. Ja uvijek nekako volim reći da nije dobro da mi stariji govorimo mladima koje su njihove potrebe, nego da oni trebaju reći što žele. I upravo kroz tu vizualnu komunikaciju oni žele komunicirati ne samo sa gradskom upravom, nego i sa mladima u gradu Rijeci. Ono kako sam se ja vodila da nekako te vizualne identitete posložim prema nekom svom estetskom kriteriju, a onda mi je bilo jako drago što evo sam se našla nekako na istoj liniji s ostalim članovima žirija. Nagradni fond donio je autorici prvo nagrađenog rješenja Eleonori Škrobonji 7000 kuna koja je za izgled logotipa koristila inicijale Savjeta mladih. Mislim da time je dizajn samovao neku jedinstvenost koja odgovara našem klijentu i sam znak se ne može se iskoristiti u nekoj drugoj organizaciji. Te također mislim da je velika odlika odabir boja. Vodila sam se bojama grada Rijeke, to jest riječke zastave, i uz to sam dodala jednu dodatnu zelenu boju koja bi predstavljala sam savjet mladih i nas kao mlade, naravno. Barbara Spasović, autorica je drugog nagrađenog idejnog rješenja, te joj je pripala nagrada u iznosu od 2000 kuna. A što se tiče izgleda mog logotipa, vodila sam se time da sam htjela spojiti, uzela sam oblik megafona koji sam spojila sa navodnim znakom jer sam time htjela prezentirati kao ideju glasa mladih koji širi važne informacije, i dodatno sam ga kao stavila u tu jednu ljubičastu boju jer je ideja bila da pomiješam plavu i crvenu, što su dvije glavne političke boje. Aktualni saziv Savjeta mladih u Rijeci djeluje od svibnja 2022. godine te broji 22 člana, a program za 2023. godinu predali su Gradskom vijeću na usvajanje, a ovo su samo neke od aktivnosti koje obuhvaća. Da imamo podcast koji će se emitirati na portalu Moja Rijeka, koji će sljedeće godine biti portal za mlade. Imat ćemo još jako puno sigurno nekih tribina na temu mladih u gradu Rijeci i sudjelovat ćemo isto tako kao savjet u Danu grada, osmišljavanju programa. Za novi vizualni identitet savjeta odlučili su se kako bi postigli vidljivost i prepoznatljivost, te kako bi se približili mladima čiji interese i zastupaju. U proračunu za 2023. godinu za aktivnosti savjeta mladih osigurano je 6700 eura. Počeo je pust Vakastve. Gradonačelnik Matej Mostarac do pepelnice je razriješen dužnosti. Ključ grada ove godine preuzeo pusni odbor Jurčići na čelu s Robertom Mavarom. Pusni odbori predstavili su svoja 4 pusta, a glavna tema su Schengen i euro.
Predajom ključa grada Kastva pusnome gradonačelniku, maškare su preuzele vlast. Stiglo je to doba godine, nisam bio na godišnjem odmoru, radim neumorno, ja se nadam, ali dolazi jedno vrijeme kad neko drugi preuzima ključeve od blagajne, ključeve grada, to su naše maškare, pusni odbori, ove godine Jurčići. Ulogu pusnog gradonačelnika ove godine preuzeo Robert Mavar zajedno s Jurčićevom pusnom kompanijom i njihovim pustom Kunamiksom. Su se oni gali borili protiv svega i svačesa, tako smo i mi odlučili da njemu se boriti protiv svega i svačesa. I probadnjemo zadržati kunu i probadnjemo zadržati sve neki običaji ča su pre bili, a ča nam sad ova Evropa nekako ova neće. Pači. Svog pusta prvo je predstavio pusni odbor Rubeši. Mi smo paničali našega pusta ovo leto, on se zove Solarko Panelić. Solarko Panelić ima jedan vraži plan, po Rubeš će počet proizvodnja elektriki kita dan. Mi ćemo računi za struju smanjiti i više će nam se ovdje ostati za jist i pit. Graničar Taveličar pust je pusnog odbora Spinčići. Ako su granice nestale, prišalje Schengen, tako su ni morali iskat drugo delo, tako se naš naša i postalje Taveličar. Maškarama se obratio i sam graničar. I prišla je Europa. I govore, granice ćemo opretati da dohaja nekako Schengen. Ma vrak zeli Schengen i neka greju i sve skupa. Pozornicu su nakon Spinčića preuzele maškare iz 13-ića i njihov ribar Juro. Čujte, ovi Schengen i to se granice sve otpiraju, a mi smo pogranično selo, to ja tako zovem 13-ići. Mi graničimo s tim i Matoj i... A mi na mjesto da otpiramo granice, mi zapiramo. Sve okupljene željne dobre zabave koje u Kastvu nije nedostajalo, zabavljali su članovi glazbenog društva Spinčići. Bliži se Dora. Od ukupno 18 izvođača, koliko će ih se natjecati za predstavljanje Hrvatske na Eurosongu, čak 6 natjecatelja je iz Primorsko-goranske županije. Jedno od najvećih iznenađenja ovogodišnje Dore sigurno će biti nastup riječkog punk rock benda Krešo i Kisele kiše. Sa bendom smo se prijavili, kao što svi znate, na Doru. A razlog prijave na Doru je da Doru izvučemo iz krize srednjih godina. Očekivanje od Dore, ili prvi ili zadnji. Na Dori će nastupiti i s pjesmom Kme Kme. Mi jesmo punk, ali ovo je pjesma koja ima i ritam i melodiju, nije to nešto prežestoko i smatramo da je dosta zanimljiva i da će dobar prolaz biti. Pjesma naziva Kme Kme priča zapravo o našoj svakodnevici, o većini ljudi koji se stalno žale i kojima nikad ništa ne valja. Na Dori će nastupiti i Jeni Jurišić koja je prošle godine imala najveći domaći hit s glazbenikom Matijom Cvekom Trebaš li me. I ove godine ću predstaviti svoju pjesmu Okreni dalje na Dori 2023. u Opati 11. veljače. Moram reći o pjesmi da je u kratkim crtama moćna balada s interesantnog modernog zvuka. Dodala je kako se veseli nastupu na Dori. Sve još u dogovaranju, planiramo... Smišljamo detalje i evo, nadam se da ćete nas pratiti. Pozdrav! Mlada Riječanka Patricija Gašparini na Dori će se predstaviti s pjesmom I Will Wait. Zbog priprema za nastup švicarsku adresu je zamijenila zagrebačkom, a zbog ljubavi prema glazbi ostavila je i siguran posao u UN-u. Odlučila sam se prijaviti na Doru zato što mi je uvijek bila želja nastupati na velikim pozornicama kao što to je Eurosong. Od očekivanja imam samo dobar nastup, dobru energiju i provod. Dosta je sad energije uloženo i fokusa na sam nastup i na scenski nastup, tako da bi se svojim plesačima mogla pružati što bolji nastup publici. Jedan od najzanimljivijih nastupa na Dori svakako će biti onaj riječkog benda Let 3 s pjesmom Mama Šč. Šč!
Dori se opet vraća Damir Kedžo koji je odnio pobjedu 2020. Ali zbog pandemije koronavirusa tada nije dobio priliku da svojom pjesmom predstavi Hrvatsku. Šesti izvođač na Dori iz Primorsko-goranske županije Boris Štok s pjesmom Grijeh, koju će nakon Dore izdati samostalno kao singl. 100 godina rođenja velikana hrvatske zabavne glazbe Ive Robića obilježit će se u subotu 28. siječnja na sam dan njegova rođenja i to programima u centru Žerve u Opatiji. Bliži se 100. obljetnica rođenja poznatog hrvatskog glazbenika Ive Robića. Njegova neraskidiva veza s Opatijom dobro je poznata. Zato ne čudi da će se obilježiti upravo u ovom gradu 28. siječnja. Prvi segment je Ivo Robić jučer, danas, sutra. To je panel rasprava koja će početi u 11 sati ovdje u foajeu centra Žerve. Ulaz je slobodan, a u večernjim satima u 20 sati biti će organiziran koncert, u stvari i puno više Ivi Robiću u spomenu. Na koncertu će biti prikazane mnoge arhivske snimke i materijali, do sada nikad izneseni u javnost, te također i nepoznate činjenice o glazbenikovu životu. Robić je u mladosti listao časopis Svijet, koji je tada jednom tjedno izlazio, kojeg je njegov otac redovito kupovao. I tada je vidio fotografije Opatije, zaljubio se u taj grad na prvi pogled. A prvi put je došao u Opatiju nešto malo prije Drugog svjetskog rata, kada je bio na logorovanju u Gorskom Kotru. I tada je sa prijateljima prvo došao vlakom do Sušaka, prešao granicu i došao u Opatiju koja je tada bila pod Italijom. Tada je prvi put vidio Opatiju i bio zadivljen parkovima i orkestrima na terasama. Pomislio je kako bi bilo lijepo jednoga dana nastupati ovdje. Ta želja ostvarila mu se 1950. godine. Robić upravo radio na tom marketingu grada Opatije. Ja u svojoj kolekciji imam veliki broj članaka iz njemačkih časopisa od 60. pa do kraja 90. gdje je upravo ekipa novinara dolazi u Opatiju slikati Robića u Opatiji ispred njegove kuće u Ičićima. Tako da je on baš radio na tom marketingu i promicanju grada Opatije. Vjerujem da je i naš grad, a svakako i Ivo Robić, zaslužio da se 100-godišnjica njegovog rođenja adekvatno obilježi, a upravo je to ono što mi i radimo. Svi koji žele prisustvovati koncertu, besplatne ulaznice mogu podići u uredu festivala Opatija, radnim danom od 8 do 16 sati. Jedna osoba može uzeti najviše 2 ulaznice. Danilo Veiga novi je igrač Rijeke. Igra na poziciji desnog beka, a potpisao je ugovor na 2,5 godine s opcijom produljenja suradnje na još godinu dana. Veiga je nastupao za portugalskog velikana Porto u mlađim uzrasnim kategorijama, te je bio kapetan svih selekcija. Danilo, first of all, welcome to the club, welcome to Rijeka. Why did you choose Rijeka to continue your football career? Rijeka is a big club and a historic club in Croatia. I think it's the best project for me and in my career, and I'm very happy for joining this club. Do you know anything about Croatian football? I suppose you watch the World Cup, so you know something about international players. Do you know anything about Croatian clubs? About Croatian clubs, I don't know a lot, but I'm here to learn and to learn with the other guys and the other clubs too, and I see the other clubs to play too, and I will can learn, yeah, of course. What are your expectations this season for yourself? I suppose to play as much as possible and to try to secure the place in the first team. I wish I can help the team and help me too, the guys and the coach. I think is the best project and is it. And hopefully win some games and do the best you can. Yeah, of course, in all the games I do my best and I wish help the team, is it. In the end, you're a right back. Can you tell us maybe a few favorite football players that play in your position? My favorite players in my position is João Cancelo, Kyle Walker and Arnold. Mm-hmm. And Arnold is a very, very different for my style. Yeah.
but I like the physical games. I like the attacking. I'm a lateral. I'm a right back offensive. Mm-hmm. So this is my favorite players. Again, welcome to Rijeka. We wish you a pleasant stay. We wish you a lot of goals, a lot of assists, and again, welcome. More important than is join the guys, is help the guys and help the club and help for me, help me. Mm-hmm. So can I have a lot of assistants? Can I have a lot of goals? But the most important is the wins. Thank you very much. Thank you. Vaterpolisti Primorja odlaze u Split na treći turnir A1 regionalne vaterpolo lige, koja se igra od petka do nedjelje. Vaterpolisti Riječkog Primorja početak presice iskoristili su za osvrt na utakmicu protiv Šibenskog Solarisa. Mislim da nas možda i taj neki rezultat koji smo ostvarili u Šibeniku 7-2, ta neka pobjeda u prvom dijelu, pa se steka utisak možda da ćemo i ovdje imati neku takvu dominaciju, što nije stvarno bilo realno. I odigrali smo i dobro odbranu, oni su imali nekih dosta i promašenih šuteva, tako da... Najavljen je i treći turnir A1 regionalne vaterpolo lige. Se tiče samog turnira, pa otprilike sve isto kao i pred turnir u Rijeci. Znamo otprilike da je taj meč sa Budvom najteži neki meč. Isto kao što smo ovdje u Rijeci imali utakmicu s Vojvodinom na kojoj smo se najviše bazirali. Kataro je ekipa koja može da nam pravi probleme, ne bi trebala. Činjenica je da je Budva prošle sezone bila u Premier Lizi i poznato je to da će nam to biti najzahtevnija utakmica. Nećemo naravno podcjenjivati ni Kataro ni KPK. Pripremili smo se, analizirali smo njihove utakmice sa važnim protivnicima i spremni smo na njih. Turnir se igra od 20. do 22. siječnja u Splitu. Toliko za večeras. Hvala što nas pratite. Ugodna večer i doviđenja do sutra.